Bom, u današnjem videu ću vam pokazati kako napraviti smoky eyes sa tamno crvenim sjenilom. Ja na licu već imam kremu, bazu i puder, kako bi skratila trajanje videa. Na oči prvo nanesimo neutralno sjenilo, bež boje. Zatim malo bijele boje na ovaj dio oka. Uzimamo tamno crveno sjenilo. Zatim uzimamo sjenilo s međe sjenilo. Zatim na red dolazi crno sjenilo. Na donji kapak isto nanesimo malo tamno crvenoga. I malo crnoga. Također nanosimo crnu olovku za oči. Na vodenu liniju. Uzimamo crni tuš. Popravljamo puder
ponovo nanosimo malo crnoga. I popravljamo sjenilo sa beš sjenilom. Malo rumenila. I na usne neki neutralni ruž. Također, to može biti i ruž neke roze boje. Sad ću vam pokazati. I da ne zaboravim, maskara. I po želji možete staviti malo svjetlucavog sjenila. Kao na primjer što je ovo. To ovdje. Ovakav make-up možete nositi i na svečane prilike. Evo ga. Nadam se da ste zadovoljni, da vam se sviđa. Meni se sviđa. I hvala vam na gledanju. Vidimo se, bok!